Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav na početku još jednog vikend izdanja naše emisije Kronika Virovitičko-podravske županije. Ostanite s nama i u sljedećih pola sata doznajte koji su događaji obilježili protekli tjedan. Do kraja godine bit će završena gradnja spojne ceste Vinkovačke i Gajeve ulice u Virovitici. Gradnja gotovo kilometar duge dionice rasteretit će gužve u centru grada, a uz cestu gradi se i 108 novih parkirališnih mjesta koja bi trebala smanjiti gužve na postojećim parkiralištima uz opću bolnicu Virovitica. Za sve to u gradskom je proračunu osigurano više od 5,5 milijuna kuna. Radi se punom parom na gradilištu ceste koja će povezati Vinkovačku i Gajevu ulicu. Zemljani su radovi završeni, pa se nazire i završetak gradnje. Ovaj tjedan ćemo najvjerojatnije, ako vremenski uvjeti dozvole, završiti rubnjake i to, i tako da idući tjedan ide priprema za asfalt i tamo od 5.12. bi trebali sa asfaltom krenuti. Pa bi cesta koja će prometno rasteretiti gradsko središte trebala biti završena do kraja godine. 5-6 dana imamo asfalta i onda još privremena ova signalizacija, u biti trebamo signalizaciju još napraviti, tak do 15.12. bi trebali biti gotovi. Gradnju gotovo kilometar duge ceste financira grad Virovitica. Kreditom smo se zadužili, vrijednost projekta je 5,6 milijuna kuna. To je cesta koja će imati i 108 parkirališnih mjesta. Vrlo važno je, nije to samo spojena cesta koja spoja dvije ulice, to je Gajevu i Vinkovačku kao dvije najprometnije gradske ulice, to su ovoga, nego i dobit ćemo nove ulaze, dva ulaza u bolnicu se radi i novi ovoga ulaz za hitnu službu. Uz prijeko potrebna parkirališna mjesta, uz cestu se grade nogostup i biciklistička staza koji će, naglašava gradonačelnik, razveseliti virovitičke rekreativce. I to, napominjem, nije kraj ulaganjima u gradsku cestovnu infrastrukturu. Paralelno novim izlazima morat ćemo posjetiti montažne kružne tokove, ali ova cesta u nastavku se dalje treba spojiti sa novim mostom na Vinogradsku ulicu, tamo prema groblju, i s ove strane bi se trebalo spojiti po starom dijelu pruge. Kod Agromlina bi trebalo izaći tamo kod Kauflanda i time bi se zatvorio taj, to bi bila takozvana gradska obilaznica koja bi rasteretila uz prugu cijeli promet grada. U planu je ističe i gradnja novih parkirališnih mjesta. Tu u samu bolnicu je projekt, znači, nove spojne ceste koje će spojiti parkiralište bolnice i ove ceste, gdje se planira još 40 parkirališnih mjesta postaviti i jedna jednosmjena ulica koja bi izlazila upravo na ovu cestu, kako bismo rasteretili postojeća parkirališta u same bolnice, jer smo svjesni da smo većeg broja pacijenata koji stvarno dolaze sa svih krajeva u našu bolnicu, stvaraju se velike gužve upravo oko same bolnice. Gradit će se u budućnosti i spojna cesta s prigradskim naseljem Sveti Đurađ, ali i novi autobusni kolodvor neposredno uz malu željezničku stanicu. Sve bi to trebalo stajati oko 40 milijuna kuna. Previše za gradski proračun, pa grad projekt namjerava nominirati na neki od natječaja europskih fondova ili Ministarstva mora, prometa i infrastrukture. Pa bi europskim ili državnim novcem Virovitičani trebali dobiti suvremenu prometnu infrastrukturu. Općina Sopje prije 18 mjeseci udružila je snage s Ministarstvom regionalnog razvoja i fondova Europske unije i pokrenula program ulaganja u sportsku infrastrukturu, vrijedan oko 4 milijuna kuna. Kroz projekt su izgrađene sportske slačionice kod nogometnog igrališta u Vaškoj, Josipovu i Novoj Šarovci, gdje je ujedno rekonstruiran i društveni dom. Jedna od najaktivnijih općina u sportu u Virovitičko-podravskoj županiji uskoro će dobiti i sportski kompleks, čime će se unaprijediti standard života na tom području. Na ovom nogometnom terenu Kopačke još nisu ostavile svoj trag. Posljednje 4,5 godine otkako je osnovan nogometni klub Dinamo, Josipovo uz pomoć općine Sopje gradi svoj stadion. Iako je on postojao prije 20 godina, raspadom nogometnog kluba postao je državno vlasništvo, pa je najveća borba bila prebaciti ga na općinu Sopje. No to je, zahvaljujući upornosti načelnika Androša, uspješno riješeno. A ovom nogometnom terenu nedostaje još samo ograda. Krenuli smo, znači, ponovno izgradnju svega, preoravanja, ravnanja, sijanja trave, postavljanja golova. Čekali smo evo taj objekat koji je napokon gotov. Dvije sportske slačionice za 40 članova kluba omogućit će prije svega sigurnost, jer utakmice su do sada igrali na prijateljskim terenima. Nisi doma, sve vuci tam. Dečki ne znaju gdje da se skupljaju. Gdje smo, jesmo konačno doma, nismo.
zaista, zaista teško, teško, ali evo, preživjeli smo to. Nadam se da će biti bolje sad. Moći ćemo i koji trening održati. Do sad nismo bili u mogućnosti trening održati, niti jedan. Ne možeš ti u tuđem selu organizirati trener, ne? Trening. Ne? Biće nam lakše, definitivno. I očekujem stvarno da ćemo imati i dobre rezultate. Ipak je ovo domaćinski teren. Slačionice su izgrađene još u Novoj Čarovci i Vaškoj, a za sve je zaslužan program ulaganja u sportsku infrastrukturu na području općine Sopje. Vrijedan je oko 4 milijuna kuna, a s 50% bespovratnih sredstava financiralo ga je Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Dobili smo sad uvjete neke, nismo imali prije, sad nam je ono, znači puno. Nadamo se da će doći rezultati. Kako ste se snalazili prije ovih slačionica? Pa ono, bilo je teško, ali nekako se je snalazilo. Gdje ste se pripremali za teren, za utakmice? Pa imali smo tu nešto što smo ovako sami sagradili i to, ali evo sad je sve riješeno, sad imamo uvjete. Svaka od dvije slačionice je vrijednost oko 900 tisuća kuna i evo napokon su i gotovi radovi, tako da od proljetnog dijela sezone će i nogometni klub Vaška i Dinamo iz Josipova imati idealne uvjete za rang natjecanja u kojem se natječu i vjerujem da će u skladu s time imati rezultate, mada u to ne sumnjam, znam da su dosta aktivni i vrijedno i marljivo odrađuje sve ono što su uključili u svoje programe rada. U općini Sopje djeluje 6 nogometnih klubova i jednako toliko ribolovnih udruga, zbog čega Slovize najaktivniji u općini u sportu na području Virovitičko-podravske županije. Načelnik Androš ističe, ulaganja u sport, zahvaljujući toj činjenici, potrebna su i neizbježna. Kroz mjeru 741 ulaganja u pokretanje, poboljšanje ili proširenje lokalnih temeljnih usluga za ruralno stanovništvo, uključujući slobodno vrijeme i kulturne aktivnosti te povezanu infrastrukturu, tako će se, kaže, u skoroj budućnosti u Sopju izgraditi sportski kompleks i unaprijediti kvaliteta sporta, ali i života na tom području. Nova ulaganja u poljoprivrednom poduzeću Orahovica. Jedan od najvećih poljoprivrednih proizvođača u Slavoniji konstantno ulaže u svoju proizvodnju, a ovoga puta javnosti je predstavljen novi proizvodni pogon za preradu ribe u Čačincima, vrijedan 5 milijuna kuna. Cilj investicije je povećati dnevnu količinu prerade žive ribe kako bi se 3.500 tona uzgojene ribe sa gotovo 4.000 hektara vodenih površina plasiralo na domaće i inozemno tržište. Najintenzivniji period ribnjačarstva u godini gotovo da kuca na vrata. Bliže se blagdani kada će ljudi diljem svijeta konzumirati ribu češće nego u ostatku godine. Upravo zato u tvornici za preradu ribe u Čačincima Pepe Orahovica uložila je 5 milijuna kuna u automatizaciju proizvodnje i time povećala dnevnu preradu ribe za 30%. Cilj investicije je bio zapravo olakšati tu proizvodnju ljudima, samim ljudima, znači da ipak se neki teži fizički poslovi zamijene lakšim, ali opet znači i automatizirati pogon i povećati kapacitete na dnevnoj bazi, tako da trenutno se nalazimo na nekih 50 tona dnevno prerade žive ribe. Jer godišnju proizvodnju od 3.500 tona ribe s gotovo 4.000 hektara vodenih površina treba preraditi što kvalitetnije i brže. Dok će jedan dio ribe završiti na domaćim policama, 80% ribe završit će pretežno u zemljama srednje i istočne Europe. Ove godine očekujemo nekakvih 3.500 tona ribe ukupno, a od toga konzumna ribe koja će se stavljati na tržište će biti nešto više od 2.500 tona. Oko 1.000 tona je nasadna riba koja nam je potrebna za godine ispred nas. Ide se znači od gore od Poljske, pa sve spušta se dole, iako je tu i Italija kao država i tamo se nešto, jedan dio izvozi, ali tu su i Austrija, i Slovenija, i Hrvatska, i Mađarska, pa dole, znači Rumunjska, Bugarska, Srbija i tako dalje. Tvornica Panona Mare, u kojoj se prerađuje riba iz hrvatskih ribnjaka, otvorena je prije 5 godina. Od tada, godišnje u automatizaciju ulažu oko 1,5 milijuna kuna, a cilj je približiti krajnji proizvod kupcima. Iako prema statistici Hrvati slabo jedu ribu, u ovoj tvornici pokušavaju novim proizvodima doskočiti problemu. Svrstavaju nas negdje da smo negdje na sredini, negdje oko 20 kg per capita, ali to je uglavnom morska riba.
Kad govorimo o slatkovodnoj ribi, tu mi dolazimo, znači od slatkovodne ribe govorimo o šaranu i pastrvi. Svi volimo kupiti gotovo očišćen proizvod i zapravo mi smo tu da pružimo ljudima jednostavnije i bržu pripremu te ribe, samim time da ih onda i potaknemo da ta riba nije tako strašna i da je to zapravo odlično jelo. Nadajući se sve većoj zainteresiranosti tržišta za njihove proizvode, PP Orahovica kontinuirano proširuje i vodene površine na kojima uzgaja ribu. Uz dva nova ribnjaka kod Bjelovara i Slavonskog Broda, investicije tu nisu stale. Do sad smo stavili u punu funkciju ove godine nešto više od 4.500 hektara. Tako da imamo još jedan dio površina koje trebamo rekonstruirati. Za jedan ribnjak smo potpisali ugovor prije 2 mjeseca, to je ribnjak u Garešnici, Kaniška Iva, koji sad planiramo u sljedećih godinu dana rekonstruirati i staviti ga u punu proizvodnju. A ono što trenutno narušava proizvodnju je povećanje cijena sirovine, pa je osim povrća, voća, mesa i ostalih živežnih namirnica poskupila i riba, no ne tako drastično. U posljednjih nekih mjesec dana cijena ribe je skočila kako su počeli izlovi. Cijena ribe je negdje povećana u odnosu na prošlu godinu. Ajde recimo da prošla godina možda i nije baš referentna godina s obzirom kako je sve bilo, pa čak je u jednom trenutku bila jako nisko, povijesno niska cijena prošle godine kad je bila zatvaranje svega. Da bi ove godine se dogodio preokret i riba bi otišla gore. Ali od nekakve referentne cijene iz 2019. ili prijašnji, cijena je porasla za jedno 10-15%. Osim sezonskih radnika koje tvrtka trenutno traži, uprava najavljuje nove proizvode i investicije. Pa će tako uređaj i tuneli za hlađenje ribe biti ključni segment kada iz tvornice iduće godine krajnjim potrošačima ponude i paletu paniranih proizvoda. Korona kriza i lockdowni uzrokovali su porast nasilja. Pokazuju to rezultati istraživanja koje je provela virovitička udruga SOS. Prema njima, svaka druga žena žrtva je nasilja. Gorući je to problem svakog društva, a na njega se upozorava svake godine 25. studenog na Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Obilježila ga je i spomenuta udruga i pozvala građane da se aktivno uključe u borbu, jer ona nije problem pojedinca, već cjelokupnog društva. Nasilju se poručuju treba i mora reći ne. Uobičajeno, podjelom letaka i kratkim informacijama, udruga SOS Virovitica obilježila je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Prema istraživanjima, svaka druga žena žrtva je nasilja, pa to predstavlja gorući problem za svako društvo. Nasilje nad ženama je zapravo rodno uvjetovano nasilje i događa se ženama samo zato što su žene. Znači, nasilje se događa svakodnevno i ne smijemo šutiti o tome. Važno je razgovarati svakodnevno o tome i sam razgovor, svakodnevni razgovor o tome će osvijestiti građane i općenito populaciju da je potrebno prijavljivati svako nasilje. Nasilje je gotovo uvijek obavijeno tajnom i šutnjom jer svi šute onome što im se dogodilo ili se događa. Upravo zbog toga nasilje se ponavlja, a statistički podaci su zabrinjavajući. Prema nekim istraživanjima utvrđeno je da 99% građana neće prijaviti plač u susjednom stanu, dok će 90% prijaviti pojačanu glazbu u susjednom stanu. Tako je, to su tamne brojke koje uzašavaju naše područje, općenito svijet. Smatramo da nasilje je problem društva, ne samo pojedinca. Unatoč zakonima, propisima, odlukama i društvu koje se pokušava senzibilizirati s tim problemom, brojke su i dalje negativne. Brojke su i dalje u porastu. U jednoj godini možda ima manje, ali to nije nikakav razlog da smatramo da smo došli do prevencije nasilja. Žrtve trebaju podršku od našeg društva da maknu iz takve okoline. Dodatno je na negativan trend i porast nasilja uvjetovala i kriza uzrokovana koronavirusom, posebice lockdown kada su žene prepuštene same sebi. Udruga SOS Virovitice nedavno je provela istraživanje o pojavnosti nasilja na području Virovitičko-podravske županije. Rezultati su poražavajući. Od 265 sudionica uviđeno je da je svaka druga žena žrtva nasilja. I to je rodno uvjetovano nasilje, znači nad ženama. Najčešće je psihološko i psihičko, odnosno fizičko nasilje, a ostanak u obitelji koja proživljava nasilje je većinom prihodi. Žena u ovoj situaciji koja nas je zadesila sa pandemijom koronavirus, nezaposlenost žena.
ona uvijek ostaje to što muškarac može odrađivati fizičke poslove i on ima određene prihode. I žena ostaje u takvom nasilju, ali i zbog djeteta također ostaje jer žele da dijete ima figuru oca. Unatoč svemu, borba protiv nasilja nad ženama sve je više u javnosti prepoznata kao problem koji se treba riješiti. I baš zato nasilju treba reći ne. Tehnička ispravnost vozila jedan je od ključnih čimbenika sigurnosti cestovnog prometa. I ove godine građani diljem zemlje besplatno su ju mogli provjeriti proteklog tjedna u stanicama za tehnički pregled. Tu preventivnu akciju provodi Centar za vozila Hrvatske u suradnji s Hrvatskim autoklubom i Ministarstvom unutarnjih poslova kroz Nacionalni program sigurnosti cestovnog prometa. Sve s ciljem podizanja svijesti o važnosti tehničke ispravnosti vozila i što veće sigurnosti na cestama. Redovan tehnički pregled vozila Dragutin obavlja 1. prosinca, no posljednjih nekoliko godina, otkako postoji preventivna akcija provjere tehničke ispravnosti vozila, kaže, Radoje se odazove. Vidio sam reklamu na televiziji, a pošto imam prvoga tehnički pregled, onda dođem pregledat auto da znam mehaničaru reći eventualno šta treba otkloniti. Svog limenog ljubimca vozi posljednjih 8 godina i s njim je prešao već 160 tisuća kilometara. Sretan je, kaže, jer većih kvarova još nije imao. Onda smo bili i u Njemačkoj, i u Italiji, i u Srbiji, i na more idemo često, idemo u banju. Tako da nikad nije bilo problema, apsolutno. Ako treba šajbu promijeniti, pakne na bremzama, i to ako treba promijeniti, ja to uradim, ja ne čekam da to bude tako, da vozim sigurnost o sebi prvo, to je najbitnije. Ne? A onda sve ovo ostalo. Nikad se ne zna šta se može strgati i šta se može dogoditi za sigurnost nas svih građana koji imaju automobile, to je jako pohvalno. Ja to održavam uvijek kako se spada, radi same svoje sigurnosti i djeca mi voze auto i tako da, i radi njihove sigurnosti. Akcija Dani tehničke ispravnosti vozila provodi se u svim redovnim stanicama za tehnički pregled diljem Hrvatske. Virovitički agroservis uključen je svake godine. Odaziv građana je dobar, ima od 150 do 200 sudionika dođe. Što se tiče same ispravnosti vozila, a nekih je kak je na granici, kak je u Hrvatskoj, recimo 25 do 30% ima neispravnih. Ljude se ukaže na te nepravilnosti, pa najčešće ljudi to poprave do redovnog tehničkog pregleda kada bi trebali dolaziti. Najviše možda na ovim svjetlosnim elementima, pa onda idemo na kočne elemente i tako. Ne može se reći da sad je o nečem najviše. Automobili na hrvatskim cestama prosječne su starosti više od 13 godina, stoga su ovakve preventivne akcije itekako poželjne. Sve ono što je bitno za sigurnost vozila, što se inače provjerava na tehničkom pregledu, provjerit će se i ovdje, tako da jednostavno budemo svjesni u kakvom se vozilu nalazimo. S obzirom da je vozni park kod nas u Republici Hrvatskoj malo i stariji, tako da je to isto dobra prilika da svatko dođe besplatno, znači, provjeriti ispravnost svog vozila. S obzirom da je sad, evo, i polako dolazi nam zima i to vrijeme, znači, kako je važno da se provjeri u kakvom su stanju pneumatici, svjetlosno signalni uređaj, uređaj za osiguravanje vidljivosti iz vozila, tako da je to dobra prilika da se to provjeri. Treba se nastaviti i više puta, možda i dva puta. I za one koji, recimo, nemaju mogućnosti da to pregledaju kod majstora, reći majstor naplatiti. Ovako je bolje i do idućeg pregleda riješit ćemo problem, ako šta ima. I dalje voziti bezbrižno, jer uz vozača i cestu ispravno vozilo ključan je čimbenik cestovne sigurnosti. Ono što je do sada bilo nepoznato orahovačkoj javnosti, u ponedjeljak je svečano i predstavljeno. Ukoričeno u monografiju pod nazivom Orahovica između dva svjetska rata. U toj je knjizi opisano mirnodopsko razdoblje u kojemu autor podsjeća na vrijeme i događaje promatrane kroz perspektivu običnih ljudi. Osma je to knjiga kroničara amatera Miroslava Gazde, koji u pripremi ima još dva rukopisa.
Iako knjiga Miroslava Gazde opisuje razdoblje između dva svjetska rata, život Orahovice u tom razdoblju itekako je zanimljiv, jer sve ono što se tada događalo ima svoje posljedice u kasnim vremenskim razdobljima, odnosno u najnovijoj hrvatskoj povijesti. Ovo razdoblje Orahovice između dva svjetska rata koje je opisivao gospodin Gazda u svojoj knjizi i koje je obrađivao, vrlo, ajmo da tako kažemo, potrebno mladima, ne samo mladima, znači konkretno mlađim generacijama i svima ostalima koji nisu recimo s ovog kraja, kako bi zapravo shvatili nekakve procese u povijesti koji će se kasnije zapravo, ajmo reći na neki način i preslikati zapravo 90. godina 20. stoljeća, odnosno za vrijeme Domovinskog rata. Ova monografija pokušaje prikaza vremena i prilika na širem orahovačkom prostoru u prvoj polovici 20. stoljeća, a promatra događaje iz perspektive malih, običnih ljudi. Poanta u mojim knjigama je da Orahovica ima ljude koji su bili prikriveni za cijeli ovaj period koje ova zadnja knjiga opisuje. Ima i tu puno stvari lokalnog karaktera, dakle od gospodarstva do običaja samih mještana Orahovice koji su opisani na 70 strana, ajmo reći pod naslovom Katastra Orahovice, gdje gospodin Gazda, znači autor knjige, uspješno zapravo svakog onog koji je živio na ovom području u to vrijeme evidentirao i na taj način dao mu jedno posebno mjesto u lokalnoj povijesti. Iako do sada nepoznato orahovačkoj javnosti, ova knjiga iz zaborava pokušava rasvjetlati razdoblje Orahovice od 1918. do 1942. godine, a prvi je pisani izvor i temelj za buduća proučavanja. Sve sa svrhom da pokažemo i dokumentiramo mlađim generacijama i onima koje će slijediti taj povijesni aspekt koji nikada neće biti zatvoren, o tome što se događalo od 1918. godine kad smo zvanično zašli u maglu do 1942. godine u Orahovici, a 1945. završetkom Drugog svjetskog rata. S obzirom da je arhivsko gradivo za proučavanje tog razdoblja oskudno, autor knjige podatke skuplja od 1993. godine. Ja sam prikupljenu dokumentaciju složio za sebe. I dio te prikupljene dokumentacije su mi danas argumenti sa kojima sam i temeljem kojih sam napisao ovu knjigu. Ona je oskudna jer nema preživjelih više, to je generacija koja je već izumrla, ali je jedini temelj za kojeg se još možemo čvrsto uhvatiti. Osma je to knjiga Miroslava Gazde, a ističe da su dva rukopisa još u pripremi. Iako amater, autor je na širem orahovačkom području poznat kao kroničar lokalnih događaja, što je pokazao i svojim najnovim uratkom. Diljem Hrvatske protekle subote održana 13. po redu manifestacija Noć kazališta. Priključilo je se i kazalište Virovitica i za svoju publiku osiguralo ne baš uobičajenu predstavu. Virovitičani su imali priliku uživati u suvremenoj plesnoj predstavi Individuet. Autorski je to i istraživački projekt Lare Frgačić i Endija Šrotera u kojemu je glavna tema odnos između dvaju tijela. Da suvremeni ples može dočarati odnos između dvoje ljudi, Lara Frgačić i Andy Schroter dokazuju u svojoj autorskoj predstavi Individuet. Može biti ljubavni, prijateljski, kako god to sebi svako percipira na svoj način i zapravo propitujemo odnos moći, ko kada vodi, kada smo zajedno, što ostaje neka psihofizička memorija iz nekog odnosa i zapravo nekako kroz cijeli pis ta tema putuje. Predstava je nastala u produkciji Submarina i Zagrebačkog plesnog centra i od siječnja ove godine ovaj plesni dvojac izvodi je diljem Hrvatske. Virovitičkoj publici predstavili su se u Noći kazališta. Mi smo od početka predstavu generirali da bude dosta plesna. Samim time, ako je plesna, onda je fizički zahtjevna, tako da nije baš lako iznijeti jednu ovakvu predstavu s obzirom da
A mislim, kratko traje, relativno kratko za suvremenu plesnu predstavu, traje, tako format smo isto koncipirali, do pola sata, ali u pola sata stvarno mislim da kažemo puno toga. Ja bih se usudio čak reći sve što smo imali za recimo, uspijemo reći u tih pola sata i dosta izazovno i dinamično. U plesnoj izvedbi uživala je malobrojna virovitička publika. Ulaz u kazalište bio je moguć samo uz predočenje COVID potvrde. No manifestacija koja je u Hrvatskoj održana 13. put omogućila im je da na kazališnim daskama pogledaju predstavu koja nije uobičajena. I to besplatno. Tu manifestaciju ja svake godine dolazim. A ove godine je plesna, to me posebno veseli zato što imamo rijetko priliku vidjeti plesne predstave kod nas u kazalištu, ja se tome jako radujem. To je uvijek zgodna manifestacija, uvijek jedan povod da se dođe u kazalište, ovo je sad plesna predstava koja nije baš česta, pa onda sam baš zbog toga došla. Noć kazališta je zapravo jedna sjajna prilika gdje kazališta mogu zapravo svojoj publici priuštiti možda nešto drukčiju verziju kazališta nego što su navikli gledati. A isto tako publika može vidjeti ono što se događa u kazalištu, ovisi kako koje kazalište organizira noć kazališta. A nakon noći kazališta virovitički glumci za svoju publiku pripremaju nova iznenađenja. Zbog epidemiološke situacije odgođena premijera predstave Smrt trgovačkog putnika ipak će se održati. Premijera kazališta Virovitica je trebala biti održana već, ali smo ju odgodili, naravno zbog ovih svih stvari koje se događaju, za 4. i 5. prosinac. Znači, kazalište će odigrati predstavu Smrt trgovačkog putnika i virovitička publika će imati prilike vidjeti još jednu premijeru u ovoj sezoni. Unatoč epidemiološkoj situaciji i uz pridržavanje svih važećih epidemioloških mjera. I za kraj će nam Kristijan Paljar reći kako nas vrijeme očekuje sljedećeg tjedna. Tjedan iza nas obilježilo je promjenjivo i nestabilno vrijeme. U dane vikenda u višim predjelima Virovitičko-podravske županije padala je susnježica i snijeg, dok smo snježni pokrivač imali na višim visinama Gorskog kotara i Like. U tjednu pred nama nastavljamo promjenjivo i nestabilno. Početkom tjedna očekujemo povremenu susnježicu u višim predjelima i snijeg. Doći uglavnom niži predjel Virovitičko-podravske županije i imati povremenu kišu. U nastavku tjedna će se zadržati nestabilno vrijeme, s time da se povećava vjerovatnost nove kišne epizode upravo u drugoj polovici tjedna. Temperature zraka u tjednu pred nama u jutarnjim ali večernjim satima očekujemo u rasponima između -5 i 5, dok će se najviše dnevne vrijednosti uglavnom kretati u rasponima između 5 i 10 Celzijevih stupnjeva. U drugoj polovici tjedna povećava se vjerovatnost za osjetno niže vrijednosti temperature zraka, no o tom potom. Vjetar u tjednu pred nama pretežito sjevernih smjerova, s time da će sredinom tjedna vjetar prolazno kretati na one južne i jugozapadne. U jutarnjim ali večernjim satima u tjednu pred nama očekujemo mjestimičnu maglu ili sumaglicu, a zbog niskih jutarnjih ali večernjih temperatura zraka mjestimice moguća i poledica. Stigli smo do kraja još jednog izdanja Kronike Virovitičko-podravske županije. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Budite s nama i za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav i ugodan ostatak vikenda.